Osječko-baranjski župan Ivan Anušić zadovoljan je s prvih 6 mjeseci svojega mandata, jedino što ga brine je sporost državne administracije koja u konačnici utječe na realizaciju projekata. Prvih pola godine pojačana je komunikacija s čelništvima jedinica lokalnih samouprava, što kroz sastanke u gradovima i općinama, što kroz zajedničke koordinacije. Usto marljivo se radilo na pripremi projekata čija realizacija kreće u 2018. A kao kapitalni ističu se besplatna prehrana za sve osnovnoškolce, završetak izgradnje centra za autizam, projekt Ulo hladnjače, 4 sustava navodnjavanja, sajamski prostor, prva gimnazija. Za dio tih investicija sredstva su osigurana i u proračunu za 2018. koji je 8% veći od ovogodišnjeg iznosa i nešto više od 810 milijuna kuna. Svemu treba dodati i projekte koji će biti realizirani uz pomoć vlade, a koji su najavljeni na nedavnoj sjednici u Osijeku od koridora 5C, regionalnog centra za gospodarenje otpadom, obnove i uređenja dvoraca na području Osječko-baranjske županije i brojnih drugih. Stabilizacijom gradskih financija i snažnim povlačenjem EU sredstava, Osječka gradska uprava stvorila je prostora za širenje socijalnih prava. Nakon što je ove godine cenzus za božićnice i uskrsnice za umirovljenike podignut na 2000 kuna, pojačane su naknade jednokratne pomoći za samce, kao najugroženiju skupinu, pa u ovom trenu nezaposleni samac u Osijeku ima prava na razini 2500 kuna mjesečno, što je iznad minimalnih zakonskih standarda i blizu minimalne plaće. Nadalje, osigurane su pomoći za studente i socijalno ugroženih obitelji, dok je za 2018. najavljeno snaženje osječke demografske politike kroz nova prava. Uvešće se jednokratna novčana naknada od 2000 kuna za višestruke porode kao dodatna naknada. Kroz 2018. izjednačit će se posvojitelji i biološki roditelji, za što je osigurana novčana naknada za roditelje svakog posvojenog djeteta. Osijek uvodi sufinanciranje toplih obroka za umirovljenike s mirovinama do 1200 kuna samci ili 1500 dvočlana kućanstva, kako bi im osigurali svakodnevni kuhani mesni obrok. Za razliku od zakonski predviđenih 5 milijuna kuna, grad Osijek godišnje za socijalnu politiku izdvaja čak 30 milijuna kuna. Za nama je druga nedjelja adventa, predblagdanskog iščekivanja i priprema za obilježavanje jednog od najvećih kršćanskih blagdana Božića i u mnogim osječkim domovima zapaljena je druga svijeća, a svećano je bilo i kod velikog adventskog vijenca na trgu Ivana Pavla II. Ispred Osječke konkatedrale. U ime svih žitelja Osječko-baranjske županije drugu adventsku svijeću na vijencu ispred konkatedrale zapalio je župan Ivan Anušić. Već drugi tjedan najuže osječko središte odiše sve izraženim svečarskim nabojem te šarenilom boja, okusa i mirisa. Nikad bogatiji i raskošniji božićni sajam na središnjim trgovima Ante Starčevića i Ivana Pavla II. Posebice i u večernjim satima prepun posjetitelja. Do paljenja četvrte posljednje svijeće na adventskom vijencu i Božića ostala su još samo 2 tjedna. Na hitnom prijemu KBC Osijek pojačane su intervencije zbog izrazito nestabilnog vremena. U subotu je još bilo oko Ništice. Za sutrašnji utorak najavljenih je 18 stupnjeva Celzijevih, a subota bi opet mogla donijeti snijeg i temperature oko Ništice. Slavonija se nalazi u nepovoljnom razdoblju, a glavni krivac za nestabilni prosinac nalazi se 1000 km dalje od nas. Niska ciklona koja se formira kod Islanda razbija se u zapadnim Alpama, pa do nas ne dopire vlažan zrak s kojim dolazi kiša, a u ovom hladnijem dijelu godine i snijeg. Ipak, početkom vikenda očekuje se stabilizacija te kraj južini koja izaziva zdravstvene tegobe, naročito kod kroničnih bolesnika. Dvotjedne pak prognoze sugeriraju kako bismo ove godine mogli imati bijeli Božić, a one dugoročno predviđaju blagu zimu s nešto više oborina. U 10. kolu Superlige odbojkašica ekipa Žok Osijek svladala je na domaćem parketu Male dvorane Gradski vrt braniteljice naslova prvaka Hrvatske odbojkašice Marina Kaštele rezultatom 3-2. Nakon dva maratonska susreta u 5 setova u kojem su na kraju gubile, Osječanke su sada smogle snage i zabilježile višestruko vrijednu pobjedu. Domaće su povele 1-0, a gošće uspjele okrenuti omjer setova na 2-1 u svoju korist. U 4. setu učenice trenera Branislava Franića spašavale su se te dobile tu dionicu na 28-26. U 5. odlučujućem setu Žok Osijek nastavio je u dobrom ritmu te uvjerljivo dobio taj set 15-6. Nakon 10. kola u vodstvu na ljestvici Super lige Zagrebačka je Mladost s maksimalnih 30 bodova, dok je Žok Osijek na 6. mjestu među 8 ekipa s ukupno osvojenih 11 bodova. I još pogled na vrijeme sutra. U većem dijelu zemlje bit će pretežno oblačno vrijeme uz mjestimičnu kišu, samo će prije podne na istoku biti djelomice sunčano i suho. I dalje će biti vrlo vjetrovito. U kopnenoj Hrvatskoj puhaće umjeren i jak jugozapadni vjetar. Jutarnje temperature zraka u kopnenoj će se Hrvatskoj kretati između 4 i 10 stupnjeva Celzijevih. Najviše dnevne temperature bit će iznad prosječno visoke za ovaj dio godine, a kretat će se između 12 i 16 stupnjeva Celzijevih u kopnenoj Hrvatskoj.